Blagoslivljamo te Bože, ti si žrtvu Krista svoga prinesenu na žrtveniku križa primio za otkupljenje ljudskoga roda. Ti očinskom ljubavlju okupljaš svoj narod oko stola gospodnjega da slavi spomen te žrtve. Pogledaj, Gospodine, ovaj oltar koji smo pripravili za slavljenje tvojih otajstava. Bio nam on mjesto hvale i zahvaljivanja. Bio nam žrtvenik na kojem ćemo u otajstvu prinositi Kristovu žrtvu. Bio nam stol na kojem ćemo lomiti kruh života i piti čašu jedinstva. Bio nam vrelo iz kojeg će izvirati vode za vječni život. Dok pristupamo Kristu živom kamenu, daj da u njemu rastemo u sveti hram, te na oltaru srca prinosimo žrtvu svetoga življenja, tebi dragu i prijatnu na hvalu slave tvoje. Blagoslovljen Bog u vijeke. Na svečanoj svetoj misi na Rajkovači biskup Petar Palić je blagoslovio novi oltar pred brojnim okupljenim vjernicima. Pa drago mi je bilo da sam evo na župnikov poziv mogao biti ovdje i slaviti svetu misu. Koliko sam čuo od župnika, Šujičani se redovito ovdje jednom godišnje okupljaju. Naravno da od prošle godine, evo pa i ove godine blagoslovom oltara, ovo mjesto dobiva, rekao bih, i nekakve dodatne sadržaje. Drago mi je da sam bio ovdje ne samo radi onog povijesnog značenja koje ovo mjesto ima, nego evo i radi samih Šujičana i svih onih koji su ovih dana, ovih mjeseci svojim došli u posjet svome kraju i svojim kućama i obiteljima. Da, postoji tradicija, to je jedna od mnogih, da je sveti Jeronim rođen negdje na ovom području, da je eventualno taj Stridon mogao biti ovdje, ali ostanimo na tome da je to još jedna u tim mnogim teorijama. Ono što je važno i što bi trebalo biti važno za nas, bez obzira što tradicije i što teorije kažu, da je sveti Jeronim, naravno, svetac, uzor i primjer, ali s druge strane, zahvalni smo mu za prijevod svetoga pisma, evo odakle zapravo dio i mi baštinimo i do dana današnjega. Pa nije mi prvi put susreta sa župom i s ljudima ovdje u Šujici. Drago mi je da osjećam još uvijek iskrenu i živu vjeru i ljubav prema kraju, ali naravno žao mi je uvijek kad čujem da je još netko odselio s ovih prostora, ali vjerujem i nadam se da će i politički sustav stvoriti uvjete kako bismo se, evo, mogli, da tako kažem, ovdje i zadržati, ali i raditi i stvarati nove obitelji. Biskup Petar Palić svojom je propovjedi neupitno dotaknuo vjernike kao i svaki put. Sestre, živimo u svijetu u kojemu se snaga često mjeri ogromnim silama, velikim brojevima, željom i moći da se dominira drugima. Živimo u svijetu senzacija, a nažalost tako i u ovom našem duhovnom i vjerskom životu. Kada su 1945. godine na Jalti tadašnji američki predsjednik Roosevelt i britanski premijer Churchill natuknuli da bi u novu podjelu Europe trebalo uključiti i papu kao vrhovnog poglavara katoličke crkve, navodno je Stalin tada posprdno upitao: pa koliko divizija ima taj papa? Kao što je poznato, to se nije dogodilo, ali se nekoliko desetljeća kasnije dogodilo doista pravo čudo i ono nezamislivo,
a to je da se to moćno sovjetsko carstvo urušilo samo od sebe i naravno zahvaljujući, ne malo zahvaljujući i ulozi tadašnjeg pape Svetog Ivana Pavla II. A Šujićani su u znak zahvalnosti darivali biskupa. Rajkovača iznad Šujice mjesto je koje već četvrtu godinu za redom okuplja Šujićane, a evo zašto je ovo mjesto toliko posebno. Ovako, ova je kapelica zamišljena prije par godina. Početa je raditi prije 3,5 godine. I Bogu hvala, evo dan danas završeno, napokon je sve završeno. A krenulo se prvo postavljanje kabla za rasvjetu, da osvjetlimo križ. I kad smo vidjeli da seljani su prihvatili to zdušno, onda sam odlučio da napravimo kapelicu. Oni su to svesrdno prihvatili i onda smo krenuli u realizaciju toga svega. Za prvu godinu smo uspjeli napraviti kapelicu i onda dio po dio svake godine smo nešto radili. Prošle godine smo napravili zid i ogradu, ove godine smo napokon oltar. A rađa je trala, bilo je puno problema, ali uz Božju pomoć i pomoć dobrih ljudi napokon smo završili. Zašto baš na ovom mjestu? Ovo mjesto je strateški važno jer, pogledajte, ovo je prva crta bojišnice, znači nema druge crte, ovo je sve, znači prva crta rat. Ovdje iz ovog sela Bogdešća bilo je 50 i nešto bojovnika, ovdje su znači ginuli. Ovo je obrana, prva crta obrane Hercegovine, Dalmacije i svi u ovih dolje krajeva, nema drugih crta više. Kapelica je posvećena Svetom Jeronimu koji za Šujićane ima velik značaj jer postoji legenda da je on upravo tu rođen. Pa povijest je, sažeti to u jednoj nekoliko riječi, to je jako teško. Šujica ima bogatu povijest za mnogi karod. Mi sa svojim rođenjem smo čuli da je ovdje za riječ Stridon, dakle da je rođen ovdje Sveti Jeronim. A niko nije to povezao, svi smo znali za Stridon, da je za stržan Stridon, niko nije to vezao Sveti Jeronimu. A kasnije kad smo čuli za svoj povijest za Sveti Jeronimo, kad sam prvi put dobio kompjuter, prva riječ je bila Stridon, da vidim čemu se tu radi, kako se radi. Mislio sam da to u početku neka šala, zezanje, kakav Sveti Jeronim Šujica. Kad sam sve dublje i dublje ulazio u tematiku, onda sam skužio da bi ovdje postoji mogućnost da je rođen Sveti Jeronim. Mnogi u Šujici imamo Zmente Rimski most, imamo Adalabelanu cestu, imamo crkvinu u Bodešću na Gornjim Barama, tako da mnoge stvari ukazuju iz Jeronimove pisama, iz onoga što sam čitao, da je moguća lokacija rođenja Svetog Jeronima ovdje. Mnogi se prvi put susreću sa tim i govore otko sad tu, ali ovo je odavno bilo, samo su pojedini ljudi to znali, a mi pojedinci to tek smo neki dan saznali. A od rođenja smo čuli za Stridon, nismo vezali Sveti Jeronim. Tako da mogućnost da ovdje rođen Sveti Jeronim je velika. Župnik Fra Antoni je uvelike pomogao izgradnju ove kapelice koja i njemu osobno puno znači. Evo, na kraju smo ovog velikog slavlja. Ja sam presretan na prvom mjestu zato što vidim da je naš šujički narod oduševljen. Oduševljen na prvom mjestu zato što otac biskup došao i slavio misu s nama i to je četvrti put što je otac biskup Peter je s nama u kratkom roku. Prema tome, mi smo zaista počašćeni zbog toga. Također, mislim da je ipak mjesto zaslužio da biskup dolazi. Ovo je strateško mjesto, znači to je prva crta obrane tijekom domovinskog rata. Dakle, mjesto je važno ne samo za Šujicu, nego i za Tomislavgrad, za Duvno, na kraj krajeva za cijelu našu hrvatsku domovinu. I kako je bilo danas na ovom misom slavlju? Evo, bilo je prelijepo. Evo, kažem, narod oduševljen, vidim kako narod saslušao biskupa, uvijek lijepo govori jednostavnim, lijepim riječima ljubavi i dobrote. Evo, ljudi su oduševljeni.
Između Velike i Male Rajkovače je nakon svete mise upriličen domjenak za sve prisutne.